bivši gradonačelnik Andro Vlahušić na društvenim se mrežama pohvalio kako je ukinuta presuda kojom ga je DPDS tužio za klevetu, pa i ovaj put iskoristio priliku kako bi prigovorio aktualnoj vlasti što ne prihodi više novca od društva. Stradun je u katastrofalnom stanju. Objavom fotografija poput celog Straduna na društvenim mrežama sugrađanin Vedran Levi privukao pozornost medija. Gradonačelnik Mato Franković obećao sanaciju, ali upozorio kako je loše stanje ostavština nerada Andra Vlahušića. Kamere Dubrovačke televizije prve zavirile na gradilište u Lazaretima. Provjerili smo kako napreduju radovi. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Bivši gradonačelnik Andro Vlahušić pohvalio se danas na društvenim mrežama još jednom, kako kaže, dobivenom bitkom protiv Društva prijatelja Dubrovačke starine. Tvrdi kako je u Zagrebu ukinuta presuda Općinskog suda u Dubrovniku, u sporu koju je protiv njega vodio DPDS zbog klevete. No druga strana još ne priznaje poraz. Loši odnosi Andra Vlahušića i Društva prijatelja Dubrovačke starine nisu novost, no da se stvari neće uskoro promijeniti svjedoči i navodna vijest kako je na Županijskom sudu u Zagrebu ukinuta presuda kojom je DPDS tužio Vlahušića za klevetu. Obrazloženje te presude ćemo dobiti pisanim putem, ali čovjeka veseli da u mojoj dugoj utakmici da se zidi ne vrate kući, a to je s građanima Dubrovnika, a da DPDS ostane onoliko koliko njima treba za obnovu, da sam dobio jednu malu utakmicu. Tijekom svog mandata Vlahušić je često kritizirao društvo, napominjući kako sav prihod od zidina treba pripasti isključivo gradu. Danas kaže kako je u proračunu za ovu godinu 1/3 prihoda takozvanih Androvih para. Novac od zidina, novac od dukarda, novac od drvelina, novac od zaustavljanja pilama, koncesije za žičare, 5 ogromnih projekata kojima se trebamo mijenjati zakone, uredbe, protivno primarno HDZ-u, Mostu i ostalima, čine 1/3 novca. Da smo pametni, da je neko htio poduprijeti, ne bi bilo 1/3, nego pola novca dolazilo od zidina, od poslovnih prostora, znači od turista, a samo polovicu proračuna bi plaćali građani kroz porez i doprinose. U telefonskom razgovoru odvjetnik tajnika društva Dino Hadžiomerović rekao nam je kako Vlahušić na svoj način tumači ishod spora, no pojašnjenje do zaključenja ovog priloga nismo dobili. Trebinje je u vikendu za nama dobilo novog gradonačelnika koji je nedavno sudjelovao na skandaloznim skupovima koji veličaju četničke pohode. Predsjednik gradskog vijeća grada Dubrovnika poručuje, oni su se htjeli pomiriti po principu mir, mir, nitko nije kriv, no na to ne pristajemo. Za gradonačelnika Trebinja prije nekoliko dana izabran je Mirko Ćurić. Samo 4 dana prije tamošnjih izbora dubrovačku javnost šokirala je snimka na kojoj ovaj mladi političar sudjeluje na skupu na kojem su se pjevale četničke pjesme. Nisam iznenađen, naravno svak bira gradonačelnika koga smatra da treba izabrat, međutim to jasno pokaziva smjer kojim Trebinje želi ići. Svi smo svjedoci nedavno i pjevanja četničkih pjesama i nažalost u Trebinju se izgleda 91. do danas nije ništa promijenilo i dok je tome tako nemamo mogućnosti za kvalitetnu i dobru suradnju, a mislim da je kvalitetna i dobra suradnja cilj svih onih koji se bave javnim poslom. Potrebica je još jednom ponovio kako suradnje s Trebinjem nema, posebno jer nikad nisu ni ponudili ispriku za razliku od Crne Gore s kojom su se odnosi normalizirali. Činjenica da će i Crna Gora, a i Trebinje uvijek biti naši susjedi. I puno je bolje da razvijamo dobre odnose, ali preduvjet za dobre odnose je jasan, a evidentno je da nakon ovakvog izbora u Trebinju do toga neće doći. Prošlo se ne smije i neće zaboraviti, a prevelika je žrtva podnesena da bi se preko svega prešlo. Oni su željeli da se mirimo i družimo po sistemu mir, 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 nitko nije kriv ili ko nas bre zavadi, a na takav način mi nećemo surađivati. Nas obvezuje žrtva ovoga grada, žrtva hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu i sigurno nećemo dozvoliti da se izmirimo, a da ne podvučemo crtu na ono što se dogodilo i tragedija koja je bila 91. godine u našem gradu.
Ovi izbori očito su pokazali smjer kojim će Trebinje nastaviti, samo ne treba zaboraviti koliko za ovaj dio susjedne države, posebno u gospodarskom smislu, znači Dubrovnik. Stradun je u katastrofalnom stanju. Na oštećenje je još jučer ukazao sugrađanin Vedran Levi. Gradonačelnik Mato Franković obećao je sanaciju, no uputio je kritiku svom prethodniku Andru Vlahušiću. Od jedne mirne šetnje Stradunom stvorio se revolt koji je postao iznimno popularan na Facebooku, a fotografije su nastale u nekoliko minuta. Ovo što sam slikao, to je isključivo jedino predio sredine Straduna sa svojim kanalima. Ja se uopće nisam dirao ostatka ulica u kojima na nekima je isto poprilično loša situacija. Gdje imaju i rupa i polomljenog kamena i to ne mali broj. Sve ovo rezultat frustracije jer je Levi odrastao na Stradunu. Htio sam eto skrenuti pažnju još jedan put na napuknutost ovog grada što se vidi na njegovom kamenu koje jednostavno i svake godine postaje sve gore i gore, ali moramo se svakako i buniti i ukazivati na probleme jer samo ih pustiti da se događaju i da grad propada opet s druge strane nije dobro. Napuknuti Stradun trnje u oku građana iz gradskog kotara grad mišljenja su kako se ne ulaže dovoljno u obnovu. 600.000 kuna je u proračunu grada Dubrovnika predviđeno sredstava, ali zbog situacije koja se nalazi tu, sustav ne funkcionira i mi popravljamo samo ono što je, nazovimo, najhitnije nekakve velike rupe. Krstulović smatra i kako je riječ o propustu komunalnih redara. Trenutno sustav koji imamo ne funkcionira. Mislim, mi kao Kotar smo poslali veliki broj dopisa, stalno šaljemo i od tih dopisa rješavaju se samo oni nekakvi sitni i možda ajde nazovimo najhitniji popravci. Dubrovački gradonačelnik čini se ima sluha za ove probleme, ali ističe kako se radi o napuhanom medijskom spektaklu. A da niko, recimo, prije 8-9 godina nije bivšeg gradonačelnika pitao jednu jedinu riječ o tome zašto ništa ne radi cijeli svoj mandat, nego su od njemu radili, pisali hvalospjevi, dobre priče i tako dalje. I onda sada imamo posljedicu jednog apsolutnog nerada koji je pripala ovoj gradskoj upravi da riješi sve. Napominje kako ove godine ukupno izdvojeno oko 1.700.000 kuna za uređenje Gundulićeve poljane, platoa ispred crkve Svetog Vlaha, ali i Straduna. Naravno da se sve skupa i cijelo područje Straduna mora sanirati u etapama. Ne može biti objedinjena sanacija i to smo predvidjeli kroz sanaciju kanalizacijske mreže koju ćemo isto tako raditi u etapama. Kao što znate, prvi dio smo napravili do Orlanda, sada nastavljamo dalje. Kako budemo išli, paralelno s time ćemo mijenjati i sve te napukle ploče na samom Stradunu. Nakon zaprimanja prijave o nastaloj šteti izdaje se narudžbenica građevinskoj tvrtci, nakon čega bi trebala krenuti sanacija. Ne mogu reći da sam nezadovoljan, sigurno sukladno onome što dobiju kao nalog, oni i odrade. Je li to dovoljno? Sigurno da nije, ali je činjenica da dovoljno bi bilo apsolutno promijeniti sve ili ulagati svake godine. Da se ulagalo posljednjih 8 godina svake godine po 1.000.000 kuna, danas mi ne bi o ovome razgovarali. U obnovu bi trebali biti uključeni konzervatori koji su nam kao odgovor na upit poslali da informacije potražimo od grada Dubrovnika. Tijekom jutra došlo je do nesvakidašnjeg događaja u staroj gradskoj jezgri. Vozač Karića udario je u jedan od stupova Kneževog dvora, oštetivši tako vozilo i kamen u podnožju stupa. Neslužbeno smo doznali kako nitko nije ozlijeđen, a konzervatori bi trebali utvrditi kolika je učinjena šteta. Jedan od najvećih projekata grada, onaj obnove tri ulaza u lazaretima, napreduje prema očekivanim rokovima. Kamere Dubrovačke televizije prve su zavirile na gradilište. Već mjesecima u lazaretima se radi punom parom. U tijeku je rekonstrukcija i adaptacija preostalih tri ulađa, a za projekt je zadužen Zavod za obnovu Dubrovnika. Vrijednost cijelog projekta je 33 milijuna kuna, od kojih se putem Europske unije sufinancira 26 milijuna kuna, dok baš radovi rekonstrukcije i adaptacije su oko 20 milijuna kuna, to govorim u iznos sa PDV-om.
Projekt Lazareta po mnogo čemu je specifičan, što je dodatno utjecalo na dinamiku radova. Ovdje je specifična situacija s obzirom na lokaciju. Logistički je bilo vrlo teško predvidjeti sve neke poteškoće koje se mogu javiti u izvođenju. Međutim, evo, uz odličnu suradnju svih uključenih, ponajprije tu treba istaknuti konzervatorski odjel u Dubrovniku, a i spremnost kako izvođača, tako projektanata, stručnog nadzora i da evo, svim tim zahtjevima udovoljimo. Upravo su konzervatori u jednom trenutku zaustavili radove i to zbog arheološkog pronalaska. Naime, u dvorištu između 7. i 8. lođe pronađena je povijesna gustirna. Osim same gustirne, iznad toga je nađen također i povijesni pločnik koji je isto tako detaljno snimljen i obrađen kako od strane arheologa, tako i od arhitektonskih službi. Trenutno su u tijeku radovi na izgradnji krovišta i skalina u zadnjoj lođi. Gradilište ističu izvođači i nadzornici, nije tehnički zahtjevno, no ima drugih zapreka. Projekt je pod nadzorom SAFU-a. S te strane njihova kontrola je dosta opsežna i moramo puno dokumentacije pripremiti za njih da sve to bude u redu. Inače, radovi trenutno napreduju prema rokovima i financijskim odrednicama. Trenutno se radovi izvode prema dinamičkom planu. Očekujemo završetak u ljeto ove godine, znači 2019. Završetak svih radova i svih aktivnosti. Iz zavoda ističu i važnost dobre suradnje svih institucija uključenih u projekt, bez kojih njegova finalizacija ne bi bila moguća. Loše vijesti za sve vozače. Gorivo je od danas poskupljeno. Kako je objavio specijalizirani portal cijenegoriva.info, prosječni spremnik od 50 litara poskupio je za 7,5 kuna. Benzinska goriva koštaju 9,65 kuna, a dizelska nešto više od 9 kuna, objavilo je Ministarstvo gospodarstva. Poskupilo je ponovno odjutro s gorivo, samo je pojeftinio auto plin. Vaš komentar na to? Pa iako ja osobno nisam vozač, odnosno ne posjedujem osobno vozilo, mislim da je to dodatan udar na džep, odnosno novčanik nas građana. Očekujem da će uskoro se javiti svi ovi koji ovise, da tako rečem, čije cijene ovise o gorivu, da će nam to dodatno još poremetiti. Pa to građani će odlučiti kako će oni, kako ko može. Manje će se voziti. Ja volio da je još veća cijena goriva. Koliko veća? Pa bar još za 10 kuna, pa će se manje voziti, pa će biti manje onaj ispušnih plinova i bolje će građani udisati zrak. Je, znači, barel nikad nije bio manji, a nikad skuplje gorivo u Hrvatskoj. To samo govori o polici, koliko god barel pojeftinio, toliko se dižu marže i trošarine na gorivo. Nosim se grozno, evo pješke hodam cijeli dan, jednostavno ne znam kako ću dalje. Ma nije strašno, pa nije to puno, to će opet panut. Ja tako mislim, nije to puno. Relativno je ovako gledajući, ali što se može živjeti, mora se živjeti, jeli, i sa time. Pa nema komentara na to, možemo se nadati da će svaki dan poskupljivati, jer nikad nemate neke zagarantirane cijene kroz cijelu godinu. Je li to udar na džep građana? Pa za sad čuo sam da je oko 6 kuna za cijeli rezerv. Mislim da za sad nije, ali ako bude veće poskupljenje, bit će. Služba za unutarnju reviziju grada Dubrovnika svoje prostore ima na Gundulićevoj poljani. U službi radi samo dvoje zaposlenika s velikom odgovornošću. Čime se točno bave te koliko je njihovim radom zadovoljan gradonačelnik, donosimo u prilogu. Osim upravnih odjela, tijela Dubrovačke gradske uprave čine i dvije službe. Ona gradskog vijeća te ona manje poznata, služba za unutarnju reviziju. Ona provjerava ispravnost postupaka upravnih odjela i tvrtki u gradskom vlasništvu. Primjerice, znamo slučaj Dure, tu je naša služba za reviziju utvrdila brojne nepravilnosti. Danas vidimo da su to i postupci istražnih radnji, odnosno državnog odvjetništva koji se bavi navedenim slučajem. Imamo slučaj Sanitata koji je također obradila naša služba i utvrdila brojne nedostatke. Također oni prilikom utvrđivanja nedostataka i
daju akt, odnosno dokument koji kaže što treba napraviti, na koji način treba ispraviti, kako treba nešto poboljšati. Franković je radom ove službe zadovoljan te najavljuje nove postupke, ali objašnjava koji su u tijeku. Ja sam zadovoljan sa njihovim radom. Sad smo u postupku provođenja unutarnje revizije, donacije klubovima, funkcioniranje sportskih klubova, odnosno funkcioniranje cijele te sportske zajednice, pa ćemo vidjeti koje će biti preporuke, kako i na koji način možemo poboljšati svakako financiranje, ali i transparentnost samih postupaka. Iza toga nas očekuje Lokrum, Zavod za obnovu također u ovoj godini. Dakle, redovito provodimo nadzore na svim, odnosno većinom tvrtki, koliko se može stići u toku kalendarske godine. U ovoj službi zaposlene su samo dvije osobe, a s obzirom na odgovornost postavlja se pitanje je li to uistinu dovoljno. Revizija je kompleksan posao i za provesti određenu reviziju treba i određeno vrijeme i sasvim dovoljno, evo po našim procjenama dvoje ljudi, možda troje, ne više od toga nikako, a sve u svrhu kvalitetnog provođenja same revizije, dubinske analize cijelog posla, tako da tu nema nigdje žurbe. Dakle, tu se uistinu treba sve detaljno provesti i mi ciljano idemo, točno znamo što, kako i koje revizije treba provesti u određenoj kalendarskoj godini. Otprilike negdje 6 do 7 velikih revizija se provede, a plus se prate svi oni postupci izvršavanje prethodnih zadataka koje je revizija dala određenom upravnom odjelu ili određenoj tvrtki. Gradonačelnik je kazao i kako su prilikom posjeta državne revizije zaposlenici ove službe grada dobili posebne pohvale. Naš se sugrađanin Stjepo Sutić našao u velikoj nevolji i potrebna mu je naša pomoć. Iako je rođen kao osoba s invaliditetom, Stjepo se uspijevao izboriti za samostalan život. No sad je u opasnosti da ostane zatvoren u kući jer ne može dobiti invalidska kolica koja mu osiguravaju pokretljivost. Ukoliko ste u mogućnosti, pomozite Stjepu. Ja sam Stjepo Sutić. Živim u Mlinima. Bez invalidskih kolica koja koštaju 71.000 kuna, do kraja života ostaću zarobljen u ova 4 zida. Stara kolica su mi se pokvarila i ne mogu se popraviti. HZZO mi je odbio molbu za nova kolica. Vi ste mi jedina nada. Ako ste u mogućnosti, uplatite nam donaciju na moj račun. Hvala vam. Zamjenica gradonačelnika Jelka Tepšić sudjelovala je u radu konferencije pod nazivom Razvoj i očuvanje gradova. Više donosimo u informativnom bloku vijesti. Pokrenuta je nabava za radove energetske obnove vrtića iz Viđači i Ciciban. Čak 75% investicija grad Dubrovnik je osigurao iz bespovratnih sredstava EU fondova. Radovi planirani na zgradi vrtića iz Viđača obuhvatit će zamjenu vanjske stolarije na novoj i staroj zgradi vrtića, te dodatno toplinsko izoliranje vanjskih zidova i stropa nove zgrade vrtića. Postojeći toplovodni sustav grijanja zamijenit će se elektrokotlovima, te će se ugraditi novi sustav za grijanje i hlađanje pomoću dizalica topline, što će u konačnici rezultirati smanjenom potrošnjom energije i smanjenom emisijom ugljikovog dioksida. U dječjem vrtiću Ciciban grijani prostor će se toplinski izolirati s unutarnje i s vanjske strane, a radovi će obuhvatiti i ugradnju nove PVC stolarije s dvostrukim izolacijskim staklom i zaštitom od sunčevog zračenja, ugradnju solarnih kolektora za pripremu tople vode i ostale potrebne radove predviđene projektom. Zamjenica gradonačelnika Jelka Tepšić sudjelovala je u radu konferencije pod nazivom Razvoj i očuvanje gradova, održane u Beču od 13. do 15. veljače, na kojoj su se razmatrali pristup rješavanju sličnih izazova u gradovima pod zaštitom UNESCO-a. Neke od radionica i panela bile su ravnoteža razvitka i očuvanja baštine, financiranje obnove spomenika, osvješćivanje važnosti očuvanja baštine, prekobrojnost turista, buffer zone te planovi upravljanja.
Društvo arhitekata Dubrovnik, Hrvatska komora arhitekata i Umjetnička galerija Dubrovnik pozivaju na predavanje koje će ovaj četvrtak u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik s početkom u 19 sati održati profesor povijesti i filozofije Nikša Selmani. Približavanje često puta nemišljenom izvorištu pojma arhitektura ostaje kao izazov i našem vremenu. Obzirom kako je njeno teorijsko promišljanje danas posve jednakopravan i gotovo neizbježan dio njezine prakse, ovo predavanje pretpostavlja da je, osim vladajućeg znanstvenog diskursa o njezinoj naravi, još uvijek moguć i njezin susret s filozofijom kao sasvim osebujnom druželjubljivošću. Zbog radova na dalekovodu sutra će bez struje biti Donji Brgat u vremenu od 8:30 do 16 sati, a zbog izvanrednih okolnosti danas će bez vode biti stanovnici u ulici Kardinala Stepinca i to od kućnog broja 64 do hotela More u vremenu od 16:30 do 21:30. Iz vodovoda pak javljaju kako se otkazuje obavijest o prekidu opskrbe pitkom vodom na tom području za sutra 19. veljače. Dubrovačka televizija uživo će 23. veljače prenositi tradicionalni župski karnevo na Stradunu, a već sutra s početkom u 20 sati pogledajte emisiju DuTV Specijal ususret župskom karnevalu u kojoj gostuje predsjednica župskog karnevala Luce Čučić. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Korčula se našla na popisu 26 europskih otočkih zajednica koje je objavilo Tajništvo za čistu energiju na otocima Europske unije, čime je službeno pokrenuta tranzicija prema čistim izvorima i oblicima energije. Cilj Tajništva za otoke je pokrenuti i unaprijediti energetsku tranziciju europskih otoka i njihov prelazak na čistu energiju. Da se što više energije, prvenstveno koja se električne energije koja se potroši na otoku, da bude na otoku i proizvedena, odnosno da se troši što manje fosilnih goriva, a što više se koristi sunce, a gdje je prostorno moguće i vjetroelektrane. Projekt je pripremala Razvojna agencija grada Korčule, od velikog je značaja kako za Korčulu, tako i druge općine. A ovo što se tiče grada Korčule, odnosno otoka Korčule, mislim da će koristi od ovog projekta imati sve jedinice lokalne samouprave, a ne samo ove tri, nego i ove dvije manje, Smokvica i Lumbarda, ali evo, sa našom razvojnom agencijom, gradom Korčulom, su se u ovom projektu prijavili općina Vela Luka i općina Blat. Gradonačelnik Fabris ističe kako se najveći energetski potencijal očekuje u sunčanim elektranama, jer za sada ne postoji mogućnost postavljanja vjetroelektrana. Tako da ćemo sve ove daljnje akcije raditi prema tome da imamo jednu veliku solarnu elektranu koja bi bila smještena negdje na pola otoka, i tražiti onda napraviti idejni projekt i onda tražiti strateškog partnera koji će nam pomoći da što više benefita od te sunčane elektrane ostane na otoku i za dobrobit svih otočana. Korčula će plan izrade energetske tranzicije izraditi na temelju razvoja projekta Cresko-Lošinjskog arhipelaga, a ova tranzicija svakako bi omogućila i nove poslove za otočane. Slijede vijesti iz sporta. Iva Oberan iz judo kluba Župa Dubrovačka vratila se danas u Dubrovnik, a sa zlatnom medaljom oko vrata stala je pred naše kamere. Iva Oberan prošle godine nastupila u finalu, no tada je ostala na korak do zlata. A jako sam zadovoljna, ovo mi je prvi naslov seniorske prvakinje Hrvatske. Promijenila sam nedavno kategoriju. Iva se uoči nastupa u Zagrebu nadala zlatu, ali do prvog mjesta je trebalo upisati tri pobjede. Imala sam tri borbe. Prvu borbu, četvrtfinale, Hana Tomas Kosjer, judo klub Lika Zagreb. Onda polufinale sam imala sada sa dobrom protivnicom iz Kaštela, Katarinom Krišto. I kad sam dobila tu borbu, znala sam da mogu biti prva.
I u finalu sada ste iskusnijom seniorkom Vesnom Belić, također judo klub Lika Zagreb. Iako je borba išla u golden score, odnosno produžetak, zlatni bod, mislim da sam bila dominantnija tijekom cijele borbe. S obzirom na dosadašnje rezultate, trener nije očekivao ništa manje od zlatne medalje. Zadovoljan sam njezinim nastupom. Mogu reći da sam čak i očekivao zlatnu medalju, ali opet trebalo je sve to potvrditi na strunjači. Pokazala je siguran nastup i dominantno je pobijedila sve tri borbe i uzela naslov prvakinje Hrvatske. U Zivu u Zagrebu je nastupio i Dragan Oberan, koji je nastupio u juniorskoj konkurenciji. On je tek prva godina juniora, on je išao na ovo natjecanje da bi skupljao iskustvo. Nažalost, imao je samo jednu borbu i to je imao županijskog rivala iz judo kluba Uranage, Leona Konjevoda. Izgubio borbu, bila je tjesna borba, ali na kraju je odlučen i pobjedio, a to je ovog puta bio Konjevod i tako je Drago se mora zadovoljiti samo sa jednom borbom. Ivu za tri tjedna očekuje nastup na Europskom seniorskom kupu u Švicarskoj. Ja sam još uvijek juniorka, to je seniorski europski kup. Nadam se dobrim borbama, dobrom plasmanu, nekoj medalji, vidit ćemo. S obzirom na dosadašnje rezultate, nema sumnje da će mladoj župki ovo biti samo jedna u nizu zlatnih medalja u seniorskoj konkurenciji. Dubrovački rukometaši u vikendu za nama slavili su Rijeci. Slijedi blok vijesti. Rukometaši Dubrovnika stigli su do 10. jubilarne pobjede u prvoj Hrvatskoj rukometnoj ligi. Dubrovački rukometaši u vikendu za nama slavili su Rijeci protiv rukometnog kluba Kozala rezultatom 26-24. U idućem kolu rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik dočekuje Mornar iz Crikvenice. Dvoboj 13. kola igra se u subotu 23. veljače od 18 sati u dvorani Gospino polje. U vikendu za nama plivači i plivačice Juga upisali su odlične rezultate na mitingu u Rijeci i Herceg Novom. Jugaši su u Rijeci osvojili ukupno 10 medalja, od kojih 7 zlatnih, 2 srebrne i 1 brončanu. Na nastupu u Herceg Novom, na mitingu Mimoza Cup, plivački klub Jug osvojio je 2 medalje. Jedina osvajačica medalja za Jug bila je mlađa seniorka Ana Lučić, koja je osvojila 2 bronce u apsolutnoj kategoriji u disciplinama 200 i 400 slobodno. Košarkaški klub Dubrovnik upisao je poraz na gostovanju u Đakovu protiv istoimenog protivnika. Dubrovnik je u Đakovu igrao oslabljen, a domaćin je to iskoristio i slavio rezultatom 84-77. Najučinkovitiji u redovima Dubrovnika bio je Filip Vujičić, koji je postigao 16 koševa. U idućem kolu košarkaši dočekuju Jazine iz Zadra, a igrat će se u nedjelju 24. veljače od 18 sati i 30 minuta. Dodajemo na kraju da su dubrovački bridžisti, točnije tim Celtic Bar Belfast, osigurali ostanak u najjačem timskom natjecanju u Hrvatskoj. U trećem vikendu dubrovački bridžisti ostvarili su 4 pobjede i 1 poraz. Nema mira u judo klubu Dubrovnik 1966. Nakon što su prošli vikend nastupili na prvenstvu Hrvatske u Zagrebu, ekipa već danas putuje na judo kamp u Japan. Pod vodstvom trenera Matea Semiza u Zagrebu su osvojene 2 medalje, a veseli nastup kadeta Marka Vareškića. Moram biti zadovoljan sa nastupom u Zagrebu. Osvojili smo 2 medalje, srebro i broncu i plasman 7. mjesto koje je osvojio naš kadet Marko Vareškić. Nastupili smo sa smanjenom ekipom iz razloga što idemo danas, 4 dana nakon prvenstva Hrvatske u Japan, sa 7 natjecatelja, tako da neki su bili malo načeti s ozljedama, a neki drugi probao sam ih sačuvati, s obzirom na 2 tjedna priprema da ne bi bili u riziku da se ozlijede na prvenstvu Hrvatske. Ekipa već danas kreće put Zagreba, a iz kluba će na kampu u Japanu nastupiti 7 natjecatelja. Japan idu Anđela Luka Violić, Ardijan Sufaj, Petrunjela Pavić, Bruna Bilić, Josip Bulić, Marko Vareškić i ja kao trener. Svaki ozbiljan judo klub ili reprezentacija provede određeni broj dana godišnje na pripremama Japanu kako bi se mogli spremiti za najjače evropske i svjetske turnire. Tako da vjerujem da će imati jako dobre efekte što se samog juda tiče, tako što se tiče nekog životnog iskustva. Anđela Violić propustila je nastup u Zagrebu zbog ozljede, koja srećom nije bila teže naravi, pa stoga nastup u Japanu neće doći u pitanje.
dva dana prije prvenstva Hrvatske dogodila mi se ozljeda na treningu glave. Imam dva šava na glavi, ali do Japana bi sve trebalo biti u redu. San svakog sportaša je uspjeh u sportu, no kako se sve stiže s obzirom na fakultetske obveze? Od početka mog školovanja trebala sam usklađivati, najteže mi je ipak bilo u srednjoj školi, ali evo sad s fakultetom profesori su fleksibilnije, vrijeme na faksu je fleksibilnije, tako da mi je lakše sada usklađivati sport i fakultet i ostale obaveze koje imam nego što je na primjer bilo u srednjoj. Da se u Japan ne ide samo na izlet potvrđuju i riječi Mlade Bilić. Koljevka džuda, evo, bit će jako teško, ali spremni smo i nadam se evo da ćemo uspjeti proći te pripreme bez ikakvih ozljeda i da ćemo uspjeti što više napredovati u ta dva tjedna. Nakon Japana slijedi juniorski Eurokup u Portugalu, a nakon toga slijedi juniorsko prvenstvo Hrvatske. To bi bilo sve od sporta za danas. Vraćamo se Danijeli. Nastavljaju li se i dalje ovako visoke temperature, doznajte u minutama koje slijede. Sutra će biti pretežno sunčano, ujutro mjestimice magla, duž obale ponegdje i dugotrajna. Poslije podne u unutrašnjosti povremeno umjerena na oblaka. Vjetar većinom slab, na Jadranu popodne do umjeren sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od -3 do 2, na Jadranu od 3 do 8, a najviša dnevna između 11 i 16 celzijusovih. U našoj županiji sutra će biti pretežno vedro i sunčano. Magla je moguća na otocima i otvorenom moru. Puhat će slab zapadnjak, a temperatura zraka kretat će se oko 14 celzijusovih stupnjeva. U gradu će biti vedro i sunčano, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 5 do najviših dnevnih 14 celzijusovih stupnjeva. Na Dubrovačkom će području i sljedećih nekoliko dana biti uglavnom vedro i sunčano, uz povremeno manju na oba. Puhat će umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar, a temperatura zraka nakon ugodnih 15 u subotu će poprimiti niže vrijednosti i kretati se oko 4 celzijusova stupnja. Biometeorološke prilike će biti povoljne, pa većina ljudi i kronični bolesnici ne bi trebali imati tegoba uzrokovanih vremena. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Do sutra, srdačan pozdrav!